Na ulazu u Rogozničku luku na poluotoku Gradina nalazi se zavjetno svetište pohođenja Blažene Djevice Marije, među mještanima zvano Gospa od Kapelice. Procesija u čast Gospe od Kapelice povijesna je tradicija Rogoznice, a ove godine 2. srpnja održat će se 302. put. Gospina slika s Gradine u procesiji se prevozi brodom, a prati je mnoštvo brodica i plivača. Uštovanje svoje nebeske zaštitnice Rogozničani su utkali duhovnost, kulturu i običaje, a za svoju jedinstvenu procesiju pokrenuli su i postupak zaštite kao nematerijalnog kulturnog dobra Republike Hrvatske. Lijepi pozdrav, dragi gledatelji, ja sam Jasna Damjanović i dobro nam došli u novu epizodu Đira Rogoznica. Nalazimo se ispred crkve Gospe od Kapelice, koja je prema predaji podignuta na mjestu gdje je jedan domaći ribar 1722. godine pronašao Gospinu sliku i odnio je kući. A što se dalje događalo sa slikom, saznaćemo od mladog kroničara Rogoznice Adrijana Šarića Vege. Sliku je pronašao naš lokalni ribar Juraj Bogavčić Tuburko, te je sliku odnio kući i spremio je u škrinju. Idućeg dana se vratio opet ribariti tu na jednu poziciju i opet je pronašao sliku i imao je namjeru usporediti je sa slikom koju je već odnio kući, ali tu sliku nije zatekao u škrinji. Odlučio je to sve ispričati tadašnjem župniku i oni su sliku vratili na ovu poziciju gdje se ta Gospe očito sama izabrala ovu poziciju za svoje nekakvo trajno mjesto. Adrijane, o povijesti štovanja Gospe od Kapelice govore i stari povijesni dokumenti. Najstariji pisani dokument koji spominje Gospu od Kapelice je običajnik župe uznesenja Blažene Djevice Marije u Rogoznici. U njemu tadašnji župnik Andrija Saso spominje staro zavjetno slavlje i to je kao nekakva osnova za cijeli taj naš blagdan. Procesija u čast Gospe od Kapelice po mnogo čemu je jedinstvena. Ove godine održat će se 302. put. Kako se odvija to blagdansko slavlje? Sam blagdan se odvija u dva datuma. Prvi datum je 2.7. kada Gospina slika iz ove ovdje kapelice brodom ide u Rogoznicu i slika se iskrcava na obalu, sliku nose djevojke obučene u bjelinu. Gospa se kratko zadržava na rivi i onda se ide na misu i Gospa ostaje u našoj glavnoj crkvi do prve nedjelje nakon Gospe od Karmela. Možda jedno najljepše uprizorenje kada Gospina slika se spušta niz crkvene skale, ukrcava se u brod i proces ide cijelom Rogozničkom uvalom u pratnji sa mnoštvom brodica. Na samom kraju procesije ovdje u kapelici održi se sveta misa. Tu prisustvuje stvarno puno ljudi sa svih strana svijeta. Svaki taj stanovnik Rogoznice koji je iselio uvijek se trudi da te dane bude u Rogoznici. Nekako potom i kombiniraju i svoje godišnje odmore i obaveze i to bude ono. Nekako Rogoznica živi za taj dan cijelu godinu. Rogoznica doista obiluje šetnicama. Ovdje se može šetati satima, ali mnogi najradije dođu upravo ovdje, kod kapelice. Ova pozicija ovdje na ulazu u Rogoznički akvator je posebna. Mnogi ljudi se vole tu prošetati, sjesti ili uz more, ili evo ovdje što je uređeno oko crkve gdje su klupe. I tu nekako pronađu svoj mir, možeš satima sjediti i biti opušten i eto, razmišljati ili ne razmišljati. Svakako je lijepo. A i nama je bilo lipo u Rogoznici.